mosta, sve vidiš auta kako idu. Kako nekako usjek, sve obje strane, gleda. Tek se vidi kad se ispreneš da je usjek, da je grad u usjeku prema Kotlom dole. Je reka prolazi kada je usjećana? Pa jesu, tamo kuda će otim pravo, sad ću usjekom će otim ide. Ovo sam. Šta? Ovo sam.